Nikad niste čistili mašinu za pranje suđa, ostanite na videu, pokazat ću vam kako. Da bi očistili mašinu, moramo je otvoriti, tako? Ovo ćemo maknuti čak, ovo nam trenutno ne treba. E, gledaj sad, ovdje imamo ovaj veliki filter. Ova dva zareza su ovako, ove dvije strelice su namještene jedna na drugu, to znači da to tako treba biti. I onda da bi to skinio, moraš okrenuti u drugom smjeru i skinuti filter. I onda se tu nakupi svega i svačega, normalno, i onda ovi, vidiš tu bude svega. Prođeš malo rukom, smrti kiđava. I ovo je trebalo je bar 1,5 mislično tako oprat mašinu. Kad je očistiš, kad očistiš filtere, kad ovo skineš sve nazad, kad ovo sve lipo očistiš i ovo lipo ispereš, sve to središ, onda lipo vratiš nazad. Okreneš ovu strelicu ponovo na ovu stranu da se spoje ove dvije, da ne može ispasti, i to je to. I to je riješeno. Onda možeš ovaj čep skinuti, ovdje ti ide sol. Otvoriš ovaj čep, kad već čistiš, jel, onda ćemo to i napuniti. I staviš sol. Kupiš ovako jednu sol, bilo dio, bilo koji dućan, nije bitno. I naspeš ovo do vrha, do čepa. E, napuniš do čepa i vratiš čep nazad. Nakon toga kad se to napuni, sad treba staviti neko sredstvo za pranje mašine, jel tako? Evo recimo ovo jedno V5 u Lidla, 5-6-10 kuna, nacrtana ti je mašina, ne možeš faliti, pere se na 65 stupnjeva Celzijusa, skineš ovaj čep, jednostavno, ne može biti jednostavnije, skineš ovaj čep, tu ima malo sito, kroz koje će sad isticati tekućina kad okrenemo naopako. Ovo vraćamo nazad i u ovu posudu gdje dolaze ove perune i žlice, samo okreneš jednostavno, ako staviš ovo, okreneš naopako, zatvoriš, ovdje možeš ubaciti malo, ovo ću da možeš ubaciti malo sode bikarbone ili limunske kiseline. Zatvoriš i postiš, stavi na 65. Namjesti makinju na 65. Evo automatski na od 45 do 65. 1 hour. Evo to ćemo. 1 sat na 65, startaš. I to je to. Mašina bi za ovo vremena trebala biti kinova. Evo, mašina je završila svoje, sad je to vruće. Gledaj, dobro to sjaji, da vidimo, dobro se to očistilo, da vidimo šta je dalje. Evo, vidiš, ona se sama sad lijepo cijela oprala. I sjaji i miriši. Brate, smrdila je užas. I sad bi to tako trebalo. Bar svako drugi mjesec, treći. Baciti ovo, lijepo oprati, riješen problem. Eto ga ljepotari moji, da vidimo se ovo potrošilo, je, gleda sve to, sjaj, neka sjaj. Eto ga ljepotari moji, mašinica je čista kino, a ako vam se video svidio, vi lijepo dođite opet pa ćemo opet što ga raditi. A ovdje gore možete pogledati kako smo ovu mašinicu, kako smo je sastavljali, znači razmontirali lijepo cijelu iz kutije, izvadili i sastavili. I strojicu i sve, tu gore možete pogledati kako se to radi. Eto ga, stojite mi dobro pa se vidimo, ajde živjeli, baj baj.